U proteklih 10 godina Stranka radnog za boljitak od svog osnivanja do danas bilježila je samo uspjehe. Mi smo danas u Tuzlanskom kantonu jedna od stranaka koja je potpisnica platforme vladajuće većine. Preuzeli smo odgovornost za sudjelovanje u radu vlade i parlamentarne većine u kantonalnoj skupštini. Naši ljudi koji obnašaju te dužnosti, evo, za nepunih godinu dana konkretne rezultate postižu.